Šta ima YouTube? Dobrodošli u novu epizodu gdje ćemo danas lizati šupak od mog pokojnog cucka kojeg ćemo iskopati iz dvorišta gdje sam ga sahranio. Pa pođite sa mnom. Tu sam ga negdje sahranio i sad ne vrem naći, jebote, di je? Kurac ću ja lizat, a ne šupak, jebem ti mater.